Upravo sam formalno predao kandidaturu za gradonačelnika. U ovu kandidaturu ušao sam iskreno, čista srca i čistih ruku. A gradom ću upravljati u partnerstvu sa građanima, u savezu sa građanima. A neću biti gradonačelnik kojim upravljaju ortaci iz Sjene ili prijatelji. I zato ću uvesti riznicu u grad kako bi svaki građanin mogao vidjeti gdje se njegova kuna troši. Uvest ću i platformu zviždača kako bi svaki građanin ili zaposlenik gradske uprave mogao dojaviti bilo koju nepravilnost ili bilo koju nezakonitost u gradskoj upravi. Vodit ću grad transparentno i čisto. Učinit ću ovaj grad kvalitetnim mjestom za život. Kvalitetnim mjestom za život iz kojeg ljudi ne iseljavaju. Ljudi ovog grada su moj prioritet. I to kako mladi, kako tako poduzetnici i stariji. Starijima ćemo osigurati zdravstvenu i socijalnu skrb u njihovim vlastitim domovima. Osigurat ćemo i više domova za starije. Osigurat ćemo i subvencionirati izgradnju liftova u sve više katnice kako bi ljudi mogli doći do svojih stanova, stariji ljudi posebice. Mladim obiteljima ćemo subvencionirati režije. Mladim obiteljima ćemo graditi i stanove. Omogućiti da onima koji stanuju u stanovima i plaćaju najamninu gradskim stanovima, da im se ta najamnina uračuna u cijenu kada otkupljuju stanove.